ovdje se pali. Ovdje ne znam ni ja šta je. Ovo mu je guma. Malo je blatnija, dole. Hajde. Drugari, ovo je moja škola. Sad ću ići gore. Sad ću ići gore, spustit se i da skrenuti, onda ću ići ovim putem. Pa ću ovdje ovako kružiti, jedan krug tamo. Vidite sad ću to. Kako ga vozim? To je ekipa bila za danas.